Dobar dan svima i dobrodošli na YouTube kanal portala cropisi.net. Pred nama je danas novi unboxing video. Ovog puta unboxamo Huawei Mate 50 Pro, najnoviji flagship iz Huawei-a koji nam je upravo stigao na test, pa ćemo ukratko vidjeti što nam sve stiže u pakiranju zajedno s njim. Naravno, punu recenziju kao i sve ostale možete pronaći na portalu cropisi.net. No, pogledajmo što imamo ovdje u kutiji. Za razliku od prijašnjih bijelih pakiranja, ovo crno izgleda zaista elegantno. Odmah imamo sam uređaj koji dolazi u zaista lijepoj narančastoj boji, vrlo neobično. Naravno, modul kamera na poleđini. Kamere, moramo reći, izgledaju obećavajuće, a i prema mnogobrojnim testiranjima ovo je telefon trenutno s najboljim kamerama uopće. Za razliku možda od nekih drugih modela, ovdje na poleđini nije staklo, nego nekakva kao koža i moramo priznati da je vrlo ugodna pod prstima. No dobro, pogledajmo dalje u pakiranju što nam tu stiže. Ovdje je i silikonska maska, što je odlično, tako da odmah imamo spreman telefon, USB-C kabel i odlično punjač do 66 W. Za razliku od mnogobrojnih proizvođača koji su punjači izbacili iz pakiranja, Huawei, kao što vidimo, još uvijek ih ima tu. Toliko za ovaj unboxing, naravno punu recenziju pročitajte na portalu cropisi.net. Pozdrav!